od bora, pala kraj mora. Hej, Marice, mlada krčmarice, daj mi vina, daj. Bosno moja, poharana, zemljo moja neorana, 4 ljeta. Nigdje nemate, bježiš kao da ti tjera neko. Nazavno previše. Jesi li pjevao Ilahije nekad? Ilahije, ja sam to se vidi. Da, to se to. vidi. Najviše trema, a i ovo što žiri kaže, temelj moga glasa te Ilahije što sam ja učio i što sam svoj glas isklasao potom. A evo, vježbom mogu poprobat ću naredne godine ako Bog da.